Ova lijepa sportska priča prožeta domoljubnim motivima sada polako postaje tradicija. Naime, ovogodišnji ultramaraton 7. je po redu, a akteri odlučni da u tome ustraju iz godine u godinu. Na put kreću u danu kada legendarna brodska 108. brigada slavi dan osnutka. Mjesto s koje kreću u Ovčara daje do znanja da se vozi u sjećanje na poginule i nestale hrvatske branitelje. U novu avanturu na dva kotača 10 biciklista i dva prateća vozila kreću u nedjelju u 7 ujutro s Ovčare. Cilj prve etape je u Okučanima. Druga Okučani Karlovac, treća Karlovac, Gospić ili Baške Oštarije, sad ćemo to vidjeti. To je u par kilometara, to nam nije toliko bitno. Gospić, Rogoznica Ploče i Ploče Dubrovnik. U Dubrovniku bi trebali biti negdje između 12 i 1, kada je isto predviđen doček tamo kod spomenika poginulih branitelja. Ivanu će ovo biti drugo sudjelovanje u ovom ultramaratonu, zato se intenzivno priprema od travnja i spreman je za polazak. Želja je ponoviti od prošle godine i prošle godine je bilo stvarno super, vrijeme nas je poslužilo. Imali smo par etapa gdje nas je padala je kiša, ali stanemo malo pa pričekamo da prestane. Nadam se da će sve biti kao i prošle, da će nas u gradovima dočekati u istom stilu i da nigdje neće zakazati. Iako put dug 1050 km nije lako prijeći biciklom u samo 6 dana, motiva ne nedostaje. Sam taj cilj radi čega idemo, to nas motivira da dođemo do cilja. Ima tu i vrijeme, utječe. Znači 6 dana smo na cesti, 4 vremena se promijene, znači i od kiše može biti vjetra, tako da ako nas vrijeme posluži, moglo bi biti super. I želja nam je da bude što toplije i ljepše vrijeme, da to odvozimo bez ikakvih poteškoća. Svi oni koji bicikliste žele ispratiti na ovo putovanje moći će to učiniti tijekom prve etape u nedjelju kada će proći kroz Slavonski Brod. Mi bi trebali između 11 i 12 sati u nedjelju 28.6. doći na Korzo, znači postaviti vijenac kod spomenika poginulih nestalih branitelja i kod prvog predsjednika. Tu ćemo se zadržati jedno vrijeme, dok to obavim, čisto zainteresiranima da se može kontaktirati i ostalo i onda nastavljamo dalje. Znači prva etapa, završetak u Okučanima, treba završiti ju sa nekih 180 km i to je to. I onda tim tempom dnevno stizati u Karlovac, Gospić, Rogoznicu, Ploče, sve do konačnog odredišta Dubrovnika. Pri tome dnevno će stajati u brojnim mjestima, polagati vijence i paliti svijeće u sjećanje na sve one koji su u stvaranje Hrvatske dali najveću žrtvu.